bitka, tako da bi trebalo barem... Da, Mario Možnik, vidimo veliko slavlje Tigrana Goričkog i Marija Možnika. Fantastičan završetak svjetskog prvenstva za hrvatsku gimnastiku nakon što je jučer Filip Pude osvojio srebro na konju s vataljkama. Danas je kolekciju medalja upotpunio i Mario Možnik broncom na preći. Velike čestitke, evo, ne mogu vjerovati da smo osvojili još jedno odličje. Nakon 3 finala, 2 medalje, jedno srebro, jedna bronca. Evo, sve čestitke našem stručnom timu. Nadam se da će se sretno vratiti, da ih svi zajedno lijepo dočekamo, proslavimo. Evo, stvarno ovo mislim da je vrhunac hrvatske gimnastike. Poštovani gledatelji, po broju osvojenih medalja na svjetskom prvenstvu od Hrvatske su bolji samo Kina, Sjedinjene Američke Države, Japan i Rusija. Gotovo nevjerojatno. Fantastičan rezultat, stvarno ne mogu... Pogledajte ovo. Epke Zonderland 16.225, Uchimura 15.700, Mario Možnik ocjena 15 bodova kao i u kvalifikacijama. Na svjetskom gimnastičkom prvenstvu u Nanningu podijeljeno je 13 kompleta medalja. Uskoro slijedi podjela i onog posljednjeg kompleta. Nama itekako zanimljivog na preći. Mario Možnik osvojio je brončano odličje. Mario Možnik u društvu velikana svjetske gimnastike Nizozemca Epkea Zonderlanda i Japanca Koheija Uchimure. Treće mjesto iz Hrvatske nam dolazi Mario Možnik. U gimnastičkom svijetu olimpijska medalja ima značaj, ali ona svjetska ima poseban. Na svjetskim prvenstvima uistinu su oni najjači, oni najbolji, dok je sustav odlaska na olimpijske igre nešto drukčiji, nešto kompliciraniji. Nisu svi najbolji uvijek na olimpijskim igrama. Srebro odlazi u Japan, Koheiji Uchimura. Naslov svjetskog prvaka na preći obranio je Nizozemac Epke Zonderland. I dalje ima titulu aktualnog olimpijskog pobjednika, svjetskog prvaka i europskog prvaka Epke Zonderland. Drugi put u 2 dana hrvatski gimnastičar na postolju Filip Pude, jučer srebrni na konju s vataljkama, danas Mario Možnik treće mjesto osvojio na preći. Uchimura i Zonderland imaju puno medalja i sa svjetskih prvenstava. Njima će ovo biti samo jedna u nizu, a za našeg Marija Možnika ova medalja u vitrinama dobit će posebno mjesto. Bravo, Mario! Pa ne mogu uopće sažeti emocije u jednu rečenicu, ali mogu reći da sam stvarno presretan. Znao sam da je ovo moguće, ali znao sam koliko će to biti teško i ostvario se moj veliki cilj osvojiti medalju. Jako sam sretan i želim ovo posvetiti svom ratu. Sav trud, sav rad isplatilo se? Tako je, da. Imao sam veliki problema prije ovog svjetskog prvenstva. Prvo sa leđima, onda sa ramenom. Bilo je čak jedan trenutki pitanje da li ići na svjetsko. Došao sam ovdje, zanemario sam te probleme. Dobro sam trenirao, kvalifikacije su prošle odlično. Moje prvo svjetsko finale, već tu sam bio presretan. Ispunio sam svoj glavni cilj ovdje, ali u finalu sam znao da postoji šansa i nisam odustao. Išao sam opet maksimalno koliko mogu. Sa svojom vježbom 6-7 napravio sam jednu od svojih najčešćih izvedbi. Osim saskoka koji sam još mogao napraviti bez greške, ali tu ne bi ništa više dobio, tako da mogu reći da sam maksimalno sretan, zadovoljan i da je to i ne znam što više reći.